Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski izjavio je danas da je uz jedinstvo i kroz format samita mira moguće učiniti pokušaj da se okonča goruća faza rusko-ukrajinskog rata do kraja ove godine. Verujem da ako budemo jedinstveni i pratimo, na primjer, format samita mira, možemo da okončamo goruću fazu rata. Možemo pokušati da to uradimo do kraja ove godine, rekao je Zelenski u intervju za BBC. On je govorio o svojim namerama da razvije plan za okončanje goruće faze rata, napomenući da će, ukoliko se postigne krajnji cilj plana, on biti veoma ispravan i veoma moćan. Međutim, prema rečima predsjednika Ukrajine, uspjeh zavisi i od jedinstva sa inostranim partnerima, preneo je Ukrinform. On je napomenuo da će kasniji uspjeh zavisiti od pritiska partnera na Rusiju da ona pristane da sedne i razmisli o završetku rata. To znači da sve teritorije moraju biti ponovo zauzete silom. Verujem da moć diplomatije može da pomogne, rekao je Zelenski, dodao da bi slabljenje Rusije na bojnom polju Ukrajinu stavilo u jaču poziciju za pregovaračkim stolom. Prema rečima ukrajinskog predsjednika, vršenje pritiska na Rusiju moguće je diplomatskim putem dogovoriti i rješenje rata. Zelenski je rekao da ne postoji ni jedna osoba na svijetu koja može da natera Ukrajinu da preda svoje teritorije Rusiji da bi brzo okončala rat.